Poštovani g. potpredsjedniče, cijenjene kolegice i kolege. Puno sam ovdje, ali ne razumijem kako me ne razumiju. Govorim jezikom brojki koje su egzaktne, ali ne ide pa ne ide. Tražim povećanje cenzusa 400 kuna za umirovljenike kada neko nepozvan pristane na 50 kuna. A Vlada to veliča kao veliko djelo. Tražim za vas, dragi moji umirovljenici s malim mirovinama, da ne plaćate RTV pristojbu, ma ni odgovora nema. Tražim to na pravom mjestu, jer ovo je pravo mjesto, no ni od Vlade, ni od vas, ni traga, ni glasa. Vi, dragi moji umirovljenice i umirovljenici, prezirete političare, ja sam jedan od njih, i istovremeno me proklinjete i tražite da riješim vaše probleme. Nije ispravno ni prirodno pljuvati, mrziti i šamarati onoga od koga tražiš rješenje svog problema. Treba se udružiti i treba zajedno raditi. Govorim ispravno, tražim ispravno za vas i vi to znate. I onda iz nebuha čujete glas 800 tisuća umirovljenika živi ispod 2700 kuna mjesečno ispod granice siromaštva. Upravo taj glas daje alibi Vladi da ne napravi ništa. Što je taj broj veći i neprecizniji, to su manje šanse da će se tu išta napraviti. Mudri ljudi rješavaju problem po problem, definiraju prioritete. Moj i vaš prioritet je rješavanje obiteljskih mirovina na europski način da udovica nasljeđuje dio mirovine preminuloga. To tražim iz dva razloga. Jer je sigurno 220 tisuća udovica ima najmanje mirovine i većina se nalazi u raljama siromaštva. I drugi razlog je što vam država već desetljećima pljačka novac pokojnih muževa. Novac koji ste zajedno uplaćivali 60, 70, 80 i više godina, a koristi ga samo jedna osoba, obezvrijeđen je. I što je najgore, obilno ga primaju. A kako najavljuju, primat će ga i dalje i više oni koji doprinose malo ili nikako nisu plaćali. Naš Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je jedini koji nema svoj novac u cijeloj Europi. Jedini kojemu politika diktira što i kako će biti. Kroji kaput koji je na kraju vama, dragim umirovljenicama i umirovljenicima, kratak. Jedini je koji nema poslovnu, stručnu i financijsku samostalnost. Pitam vas, je li smo to mi opet najpametniji ili smo dopustili da politika odlučuje i tamo gdje nikada i nigdje ne bi trebala? Ne priznajem prognozere koji se ispucavaju u medijima da će radna grupa prezentirati model obiteljskih mirovina do kraja godine. Ma koga to vučete za nos? Ma koga to vučete za nos? Zar ne postoji Hrvatski zavod za mirovinsko koji sve to ima u malom prstu? Koliko se o tome priča i zna, taj model i zakon mogu se napraviti u dva tjedna i dati u javnu raspravu. U dva tjedna. Sve ostalo je kupovanje vremena i mazanje očiju. Treba u životu imati volje i odlučiti riješiti problem. Ne kalkulirati to će koštati ovoliko, to će koštati onoliko, opterećenje proračuna je ovo ili ono. A imamo krađu. Imamo krađu doprinosa. Dakle, mora se moći osujetiti i zaustaviti tu pljačku da novac koji je neko drugi uplaćivo koristi neko ko nije uplaćivo. Svako, zapamtite, svako osiguranje na svijetu kada bi ovako oštetilo svoje osiguranike, a da je dobrovoljno, izgubilo bi sve svoje osiguranike. Odmah bi otišli kod drugoga. Na kraju, treba znati da je mirovinsko osiguranje, unatoč uzajamnosti i solidarnosti među osiguranicima, samo osiguranje i oni koji su plaćali više, moraju dobiti više. Nikako obrnuto, osim, nažalost, u Hrvatskoj. Hvala lijepo.